Ranije kampanje ovo ima za cilj da poveća svijest šire javnosti, prije svega o značaju prijavljivanja krivičnog djela. Da kažemo blagovremene prijave kako bi policijski službenici mogli adekvatno i odgovoriti. Kako je i rekla predsjednica udruženja, ova kampanja stavlja u fokus policijskog službenika, odnosno policijski službenici su ti koji prvi izlaze na lice mjesta i želimo ukazati na značaj postupanja policijskih službenika u prilikom prijave krivičnog djela nasilja u porodici. Znači, kada je uvedeno u krivično zakonodavstvo, krivično djelo nasilja u porodici, jasno je rečeno da to više nije privatni nego društveni problem i mi kao društvo svakako da smo dužni da reagujemo i svaku okviru svoje nadležnosti da da maksimum u cilju prije svega zaštite žrtve, nasilja u porodici, odnosno procesuiranja počinitelja.